predavanje za Frana Kurilca je bio malo drugačiji pogled na njega, kako je on kod rođak iz Ruvna, ali njegi roditelji su bili iz Ogulina i još starije, kada se je govorilo dosta sličnim jezikom, našem hrišćansko-hrvatskom jeziku, došao do toga i da je bio on ta najbolji, kako bi rekao, najbolja osoba za to da poberi naše jačke. I bavio sam se u mojem referatu i s tim da kako je bio motiviran i s drugimi sabirači narodni jačak, ki iako samo malo, ali su se isto bavili s našimi jačkami, s našimi navadami i našim starim hrvatskim jezikom. Čo se tiče predavanja, kod velim, treba je reći da materinski jezik Frana Kurilca je bio jezik ki je mu omogućio razumjeti naš jezik, ki je omogućio da i kad pobira naše narodne jačke, da konzultira izraze u ti jačka, da s tim da on je razumio i drugi jezike, i nimški jezik, da i malo, kako bi rekao, korigira kakove i ričiva ti jačka, i zato je ta jačkar za istinu jedan od, ili prvi od onih najznačajnijih jačkarov, kje kod hrišćanskih Hrvati imamo. A zapravo je, moram reći, iz mojega pogleda i ispunio i želju Kukuljevića Saksinskoga, ki je počeo mrvu isto sabirati naše hrvatske jačke, i ki se je u svojih knjiga, u jednoj knjigi tužio da nijednoga nažalost nima ki bi pobrao te naše lipe jačke, ko mislim da i njega želju ispunio. Čo se tiče toga ostaloga, treba reći da broj jačak 700 je zaistinu značajni na to vrijeme, a jačke koje su u tom jačkaru moramo i danas čut i ne idva v repertoari različiti naši folklorni tamburaški grupov, bilo kada u Austriji, u Mađarskoj ili u Slovačkoj, s tim da sigurno danas je malo kako bi rekao, drugačiji aranžman ili već dominira tamburaška glazba ili vokalno, već glasno pjevanje. Čo se tiče tih jačak, je on zabilježio, moramo reći da to je bilo vrijeme kada je u našoj regiji dominirali su dude, gajde, to znači da su bile već jačke na dva akorde, uglavnom jačke gdje nisu imali referen ki se ponavlja. Iz našega pogleda melodično ne tako zanimljive jačke kod one popularne gdje se već jaču danas, ali treba reći da čo se tiče jezika i toga ča saka ta pojedina jačka govori, moramo reći da saka ili većina ti jačak su povidejke ke govoru ili za sakidani žitak, ili za bilo koju navadu, ili za način kako pratež nosi ki, ili ča se dijela na taj i ta dan, ili povezani s različitim svjetki i navadami, i na šalni način jačke, kod na primjer jačka od zjecaka, zaistinu čovjek se mora smijati samo kad čita ovu jačku, kod tužan čitak ima zjec, kad na zadnje završi u loncu i ga kipoji. To znači da za istinu vidimo i bogatstvo toga našega jezika to vrijeme, i sigurno su to te jačke koje bi mogli i zvanredno istaknuti iz mojega pogleda, ča danas smo saznali da su jačke koje su završili za istinu u značajnih drugih knjiga, koje su bili inspiracijom za kompozitore kod, na primjer, Haydn, ili jačke koje su završili u drugi jačkari od Češke, Poljske do Slovenije, a mislim da to je isto zanimljivo i to znanje da znamo da naša jačka je bila tako značajna
da je bila zapravo kao uzor i za druge ili ostale slavenske narode u Europi, ki jedan dio od njih niti tako značajni način kako bi rekao, povidejkov i razgovaranja različitih povidejkov u muzičkoj pratnji ili sa melodijom imaju. To je čazvana jednoća, imaju uglavnom veličanski Hrvati, a ovo je činjenica, čo sam isto saznao samo onda kad sam počeo se s tim, kako bi rekao, dublje ili diblje vatom unutar dostov, da za istinu naš narod, veličanski Hrvati, u tom najširjem pogledu kako moramo danas gledat, ima čazvana jednoga, to je naša narodna jačka, koja je zapravo i balada i povidejka i tako dalje, ne samo ima samo vrednost muzičku, ali ima vrednost i tako da govori za naš žitak i jačka Frana Korelica govori za to kako su naši ljudi živjeli početkom 19. stoljeća u našoj pojedini sjeli.